Od sredine rujna traju opsežni radovi i kapitalno ulaganje grada Novigrada i Istarskog vodovoda na rekonstrukciji komunalne infrastrukture u dijelu ulice Strada Contessa. Trenutno se izvode radovi na vodovodnoj mreži, konkretno vodovodni priključci. Nakon toga, u toku ovog tjedna počinje se sa izvođenjem rubnjaka. Prije nego smo počinjeli sa izvođenjem prometnice, dobili smo i suglasnost Ministarstva unutarnjih poslova na prometni elaborat. Taj prometni elaborat između ostalog uključuje i usporivače prometa i na ovoj dionici od 400 metara prvoj koju izvodimo ćemo imati tri usporivača, pogotovo zbog povećanja sigurnosti sudionika prometa, a i samih pješaka koji budu se prolazili kroz Stradu Contessu. Zbog opsega i kompliciranosti radova, rokovi su probijeni za 40 dana, ali će radovi već za Uskrs biti privedeni kraju, ističe pročelnica. Naime, zbog opsežnosti kompliciranog izuzetnog gradilišta koje smo imali, što uključuje znači vodovodnu mrežu, elektroenergetsku, javnu rasvjetu, telekomunikacijsku infrastrukturu i proširivanje prometnica, te zbog kašnjenja izvođača na telekomunikacijskoj infrastrukturi u nekih 40 dana, u odnosu na planirane radove, radovi su nam se produžili i trebali bi biti gotovi do Uskrsa. Ovim putem se zahvaljujemo našim sugrađanima na strpljenju i molimo ih za još malo strpljenje do dovršetka u konačnici radova.